Možete reći vezano za domovinski pokret, jesu li oni vama uvjetovali deratifikaciju Istanbulske konvencije? Ne, nismo o tome uopće razgovarali. Biste li vi bili spremni ići toliko dalje? Pa ne, ta tema je apsolvirana. Dakle, konvencija je ratificirana, potvrđena. Ta konvencija se inače zove kao jedan od instrumenata od cijelog velikog konvencijskog sustava Vijeća Europe, konvencija za sprječavanje nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Bit te konvencije da sprječavamo divljake, primitivce, da tuku ili ne daj Bože ubiju članove svoje obitelji. To je smisao te konvencije. Konvencija je ratificirana, Hrvatski sabor potvrdio. Mi smo tada, ako se sjećate, zbog opće rasprave koja nije bila svojstvena samo Hrvatskoj, nego je bila šira, u vezi te konvencije i tog famoznog pitanja rodne ideologije, donijeli interpretativnu izjavu i stvar je apsolvirana. Dakle, ni to iko više spominje, niti je to nešto posebno bitno. I kako vidite, dakle, rješenje vezano za nacionalno? Ali ćemo i dalje postrožiti zakone, kao što smo sad nedavno postrožili kazneni zakon i zakon o kaznenom postupku i zakon o zaštiti od nasilja u obitelji. Povećali kazne zatvora za silovanje, uveli kao vlada desnog centra sa našim partnerima teško ubojstvo žene zato što je žena, to jest femicid, sa puno većim kaznama koji imaju cilj da odvraćaju one koji su u stanju tako nešto napraviti. Vezano za nacionalne manjine, dakle, kako vidite rješenje tog problema ako oni nastave pri svom ostrom, pri svom uvjetu da neće, dakle, sa SDSS-om, jesu li možda nekako rješenje, nekakvi odvojeni sporazumi? Kako vidite uopće? Kad bude sve gotovo, ćemo vam se obavijestiti, razgovaramo. Gledajte, u politici postoji uvijek, ako postoji dobra volja i ako postoji temeljni poriv, temeljni poriv biti rad za opće dobro. Onaj koji ide u utakmicu za Hrvatski sabor, pretpostavljam, to je temeljna pretpostavka koju niko još nije demantirao, da želi nešto dobro za hrvatske građane i za hrvatsko gospodarstvo. Da bi neko koji je dobio povjerenje hrvatskih građana na izborima činio nešto dobro, mora nakon izbora sagledati što je bila poruka hrvatskog naroda 17. travnja. Poruka hrvatskog naroda bila je Hrvatska demokratska zajednica po treći put uvjerljivi relativni pobjednik. Dakle, nakon dva vrlo zahtjevna i teška mandata, prepuna kriza globalnog karaktera, neke od njih i nacionalnog, koje smo sve riješili, ostvarenih strateških ciljeva, unaprijeđenog ekonomskog i socijalnog položaja naših građana, uključive politike u hrvatskom društvu, se nalazi u situaciji da mora formirati većinu sa onima koji su dobili povjerenje. Oni koji su dobili povjerenje, između ostaloga, dobio domovinski pokret, respektabilnih 13 mandata i mi s njima razgovaramo. I to je bila odluka nacionalnog odbora početkom prošlog tjedna. Dakle, radimo ono što smo dogovorili. Kada postoji volja, onda se na temelju onih koji su spremni podržati vladu koja će biti predložena HDZ-om, uvijek može naći političko rješenje za ostvarivanje parlamentarne većine. Imamo sada već jako puno iskustva kako bismo uz niz razgovora i razjašnjenja došli do rješenja koje bismo imali prihvatiti.